Evo, počelo je snimanje. To je to. Dnevni red webinara. Dakle, rekla sam da ću imati nekih sat vremena. Proći ćemo kroz generalni pregled, odnosno predstavljanje, generalno predstavljanje projekta CETO kojeg smo provodili u posljednje 3 godine. Zatim ćemo nešto reći o CETO pilot akciji koja se u Hrvatskoj provodila u javnoj ustanovi Parku prirode Medvednica, odnosno Parku prirode Medvednica. O CETO rezultatima, odnosno dokumentima koji su napravljeni u okviru projekta. Isto tako o mrežnoj platformi koja je za potrebe umrežavanja i dijeljena znanja osmišljena i implementirana u okviru projekta. Također smo zamislili i kratku sesiju pitanja i odgovora tijekom ovog webinara. Za sad bismo vas molili da tijekom kada budu išle prezentacije, koristite chat za svoja eventualna pitanja, pa će ih kasnije kolegice izvući i onda možemo o njima prodiskutirati, a neke će možda uspjeti odgovoriti u samom chatu tijekom webinara. Također bih vas molila da ne bismo imali nekih tehničkih smetnji, da se stišate, da stisnete onu ikonicu mute, tako da u principu onaj koji govori ne bude distraktiran. Dakle, ova pitanja koja ćete nam postaviti zajedno i odgovore na njih zajedno sa prezentacijom i snimkom ovog webinara ćemo vam poslati mailom, ali isto tako oni će biti dostupni na CETO mrežnoj platformi koju ću predstaviti kasnije. Evo zapravo da krenemo onda sa webinarom. Ja bih zamolila lijepo ravnateljicu javne ustanove Park prirode Medvednicu Medvednice Marinu Popijač da nam se uvodno obrati. Marina, ne čujemo vas, jel ste na mute-u? Pa ako samo možete mikrofon ću paliti. Dobar dan svima. Dragi kolegice i kolege, vidim da nas je sada 42 na webinaru i to je jako lijepo. Da ste zainteresirani za sve ono što smo napravili i čemu smo težili kroz ovih 3 godine. Prvo bih se htjela zahvaliti WWF Hrvatska za veliku čast što ste nas uključili u biti ovaj projekt, da zajednički napredujemo i da sukladno svim ovim iskustvima koje smo stekli na ovom projektu da ih možemo implementirati i ove druge koji nam su nam sad u izradi. Zahvaljujem se i Tajani i Ivoni ovim putem, također i Andreje, obzirom da su preuzele ključne uloge u provođenju projekta i nadam se da smo ostvarili zajednički u biti jedan veliki cilj, u biti da smo kroz ovaj pilot akcijski plan područje na Medvednici u biti stekli prve spoznaje i znanja šta su to pritisci i prijetnje vezano za posjetitelje, da smo biti stavili određene smjernice kako ćemo postaviti dalje naše strateške dokumente, s tim da će dakle, dokument koji je izrađen kroz ovaj projekt biti implementiran i strategiju upravljanja turizmom i strategiju upravljanja posjetiteljima koji nam je sad trenutno biti u izradi, je jednako tako i za plan upravljanja Parkom prirode Medvednica, odnosno ekološkom mrežom. Hvala još jednom i nadam se da ćemo danas iznaći neke dobre zaključke koje će nam poslužiti za dalju suradnju. Hvala. Hvala ravnateljici. Ja ću sada nastaviti i dijeliti svoj ekran. Samo sekundu da se vratim na prezentaciju. Evo ga. I sada bismo krenuli sa generalnim predstavljanjem CETO projekta, što je CETO projekt, a o njemu će nam nešto više reći Andreja Solić, moja kolegica iz WWF Adrije. Andreja, izvoli. I samo me molim te upozori kad trebam sljedeći slajd. Hvala, Ana. Pa evo, zapravo je već Marina rekla dobar dio priče. Mi smo u okviru CETO projekta, zapravo to je projekt financiran Interreg programom Srednja Evropa, koji za svoj cilj generalno ima osigurati nekakvu inovativnost i usmjeriti posebnu pažnju na očuvanje kulturnih, prirodnih vrijednosti, ali isto tako i vrijednosti društveno-ekonomskih vrijednosti lokalne zajednice. CETO projekt je jedan od 49 projekata financiranih u tom specifičnom cilju. Dakle, nije bilo lako prije 4 godine uopće pogoditi nišu.
U svakom slučaju odlučili smo se da želimo implementirati jedan inovativan sustav upravljanja turizmom koji je temeljen na pristupu participativnog planiranja, zaista sa svim dionicima, što nije uvijek lako jer ih ponekad zaštićena područja ili Natura 2000 područja zapravo i ne znaju koji su sve dionici zainteresirani u planiranje, implementaciju i praćenje te implementacije. Držali smo se i vodili zapravo principima ili načelima Europskog certifikata za održivi turizam u okviru ovog projekta i naučili smo zapravo neke lekcije vezane za upravljanje tim održivim turizmom. Ono što na slajdu vidite je da zapravo je projekt obuhvatio 6 zemalja centralne Europe, srednje Europe, bilo je 11 partnera, zanimljiv miks zaštićenih područja sa potpuno različitim modelima upravljanja u svakoj zemlji. Isto tako projekt su vodili Talijani, onda to vam sve govori kako raznolike, interesantne interakcije imate kad su uključeni Talijani, s druge strane Njemci, s treće Mađari ili pak mi. Možda nam je najlakše bilo razumjeti se s kolegama iz Slovenije. Ali baš ta raznolikost partnera je možda nešto što je omogućilo da iz ovog projekta zapravo mogu učiti svi i da se lako replicirati u bilo kojem području, posebno u našoj regiji. Projekt je počeo 1. lipnja 2017. Završava evo kroz par dana, iako to nije kraj naravno projektnih rezultata i načina na koji ćemo dalje nastaviti funkcionirati. U ove 3 godine, u stvari, kao što je Marina rekla, ja se zapravo moram prisjetiti jedne stvari. Zašto smo na neki način odabrali Medvednicu kao partnera? Bilo je tu puno nekih ideja. Međutim, partnerstvo sa Parkom prirode Medvednica i ljudima koji su tu u parku i nekako blizina Medvednice i što to znači gradu Zagrebu, a posebno vidimo i ovo vrijeme COVID-a kad smo bili zapravo na neki način zatvoreni, jedino gdje smo mogli potražiti neki spas, rekreaciju, inspiraciju, malo odmora bilo je u prirodi. Zato je za nas Medvednica imala jedno posebno značenje. To partnerstvo je trajalo već duži niz godina, bilo je tu nekih zajedničkih projekata prije, a ono što se dogodilo možda baš prije same ideje da se krene u razvijanje CETO projekta, bilo je, Medvednica je dobila priznanje na europskoj razini, bili su jedan od prvih parkova u ovom dijelu svijeta, koji je dobio taj certifikat za održivi turizam Europark Federacije. Vjerojatno će Tajana ili kasnije Ivona spomenuti, ili možda Marijan spomenuti kakav je plan sa tim dalje. Međutim, bilo je lako početi zajedno surađivati. Entuzijazam za pisanje zajedničkog projekta jedno ljeto prije 4 godine je bio zapravo dosta velik i mi smo brzo, svega u par dana, složili priču kako krenu dalje. Medvednica je opet onda, kad gledamo među tih 11 partnera, bila jedna od onih rijetkih parkova koji su već imali svoj forum dijaka za održivi turizam i koji su imali sasvim drugačiju priču i mogli su se konkretno fokusirati na neke stvari koje su zajedno primijetili da je problem zapravo upravljanju i osmišljavanju održivim turizmom u samom parku. Ana, molim te, može dalje. Već sam spomenula da je zapravo glavni cilj ovog projekta naći nekakav prikladan i učinkovit model upravljanja turizmom. Od njega, nažalost ili na sreću, ne možemo pobjeći. On je s jedne strane i prilika, ali i potencijalno velika prijetnja za mnoga naša zaštićena područja. I ne samo za zaštićena područja, već i za dijelove ekološke mreže Natura 2000, posebno recimo u Italiji, to su bile baš su se fokusirali na Naturu 2000. Cijeli nekakav cilj je bio
uključiti one zgodne i nezgodne dionike u to razvijanje turizma, ali istovremeno i dati alate i ojačati te vještine i kompetencije ljudi koji rade u parkovima, ali i onih koji zapravo što na lokalnoj, što na nacionalnoj razini u stvari planiraju razvoj turizma, prateće infrastrukture. Eto, naravno, u idealnom slučaju htjeli smo smanjiti konflikte oko korištenja i kulturnih i prirodnih vrijednosti, podržati tu društvenu i prostornu povezanost, jer je između ostalog to i cilj svih tih interregova koje Europska unija financira na razini makroregije. Poboljšati kvalitetu života lokalnih zajednica koliko je to moguće u 3 godine ili barem stvoriti temelje za to. I na neki način pozvati turističku industriju da aktivno i konkretno doprinosi očuvanju prirode. Znači ne deklarativno, nego im ponuditi alat, ponuditi model kako oni mogu postati aktivni i zapravo korisni u tom očuvanju. Može dalje. E sad, mi smo ovaj zapravo webinar namijenili kolegama koji se aktivno bave zaštitom prirode, međutim, rezultati CETO projekta su namijenjeni mnogima. Jednako u sektoru turizma, zaštite prirode, ali i šire. Rezultati zapravo su vrlo korisni, vidjeli ste u ovom najavnom videu za današnji webinar, i kreatorima politika i donosiocima odluka, kako u općinama, županijama, ali rekla sam i na nacionalnom nivou. Trudili smo se napraviti jedan aktivni, zapravo praktični priručnik. Ne znam da li me čujete, signalizira mi kompjuter da... Okay. Čujemo te, ali malo u smetnje. Uh-huh. Praktični priručnik za upravljače zaštićenih područja, kao kratku kuharicu iz koraka u korak što činiti, i to će Ana danas predstaviti detaljnije. Isto tako probali smo u projektu proizvesti nekakav upute za suradnju sa turoperatorima, a samim posjetiteljima i turistima zapravo dati praktične savjete kako i oni mogu pomoći tijekom svog boravka, ali i tijekom planiranja dolaska u samo zaštićeno područje. Evo još samo možda zadnji slajd. Rekla sam, radi se o 8 pilot područja ili studija slučaja koje smo imali, gdje smo praktično testirali sve ono što zapravo preporučamo ostalim zaštićenim područjima. Dakle, same vrijednosti održivog turizma smo dobili iz konkretnih upitnika za svako od tih područja. Svaki taj, ajmo reći, dionik koji se bavi održivim turizmom smatra da je to aktivni doprinos i ima priliku doprinijeti biološkoj raznolikosti. Isto tako, stručnjaci koji se bave održivim turizmom obično kažu da je to jedan od rijetkih oblika turizma kojima je fokus stvoriti neku korist i dobrobit za lokalnu zajednicu. A ove slike nam zapravo pokazuju tih 8 područja, 8 zaštićenih područja parkova prirode, rezervata biosfere, gdje smo testirali alate i metode o kojima ćete danas čuti. Isto tako, sva ta znanja su obuhvaćena, linkovi su navedeni na slajdu, obuhvaćena su na mrežnoj platformi CETO mreže i vjerojatno ćete imati priliku u chatu nekoliko puta dobiti informaciju gdje se na toj platformi nalaze informacije o kojima će moja kolegica danas pričati. Što se mene tiče, mislim da sam rekla dovoljno o cijelom projektu. Ako bude još dodatnih pitanja, na kraju će biti prilike. Hvala. Hvala, Andreja. Ja ću sad prestati dijeliti svoj ekran i zamolila bih Ivonu iz Javne ustanove Park prirode Medvednica da prezentira pilot akciju koju su proveli u okviru projekta. Izvoli, Ivona. Hvala, Ana.
Dobar dan svima, moje ime je Ivona Đurišković. Danas ću vam kratko predstaviti aktivnosti koje je javna ustanova Park prirode Medvednica provela u sklopu CETO projekta. Velik problem parka je prometno opterećenje, to jest velik broj posjetitelja i vozila vikendima u proljeće i jesen, a pogotovo u vrijeme skijaške sezone, a nedovoljan broj parkiralačnih mjesta kao i nezadovoljavajući red vožnje javnog prijevoza. Navedena situacija dovodi do parkiranja vozila duž prometnice, što otežava normalno odvijanje prometa, automobila i linije autobusa, kao i pristup hitne pomoći i ostalih službi. Kako bi pokušali riješiti taj problem, u suradnji s dionicima donijeli smo važne odluke vezane za pilot akcije, kao što su predstavljanje problematike i mogućih rješenja upravljanja posjećivanjem, odabira indikatora praćenja stanja utjecaja skijališta na prirodu i okoliš, dopunu metodologije vezane uz praćenje posjećivanja i razrede akcijskog plana. Javna ustanova Park prirode Medvednica provela je 4 pilot akcije, to su istraživanje navika i stavova posjetitelja, postavljanje brojača prometa i kamera, praćenje pritiska i utjecaja posjećivanja na prirodu i okoliš i otvorena vrata Medvednice. Istraživanje posjetitelja provedeno je anketnim upitnikom koji je dizajniran tako da pruži podatke o strukturi, percepciji, stavovima i navikama posjetitelja, a anketa je provedena na uzorku od 406 ispitanika direktnim ispitivanjem i indirektnim ispitivanjem. Najviše je izvršeno direktnim ispitivanjem, to je terenskim anketiranjem na frekventnoj lokaciji unutar Medvednice, dok je manji broj proveden online anketiranjem i prikupljanjem anketa u ski klubovima i ugostiteljskim objektima. Jedno od pitanja unutar ankete bilo je i mišljenje ispitanika od kojeg utjecaja je potrebno štititi Medvednicu, a ispitanici su naveli, to jest istaknuli, sječu, prevelik broj automobila i gradnju. S obzirom na to da su istaknuli da je prevelik broj automobila problem u parku, pitali bi ih jesu li spremni platiti rezervaciju parkirališnog mjesta u vršnoj zoni, a rezultati su pokazali da je većina posjetitelja spremna platiti kartu rezervaciju, tj. Parkirališnog smještaja u iznosu od 60 kuna, što odgovara cijeni poludnevne skijaške karte vikendom. Također smo dobili prijedloge za moguća rješenja, kao što su izgradnja žičare, bolji javni prijevoz i adekvatno parkiralište, a njihove stavove uzeli smo u obzir kod analize i suradnje s dionicima za daljnju provedbu pilot akcije. Druga pilot akcija bila je postavljanje brojača prometa i kamera na području parka. Postavili smo dva brojača na lokaciji Bliznac kod uprave parka i drugi u vršnoj zoni uz glavnu cestu prema Krapinsko-zagorskoj županiji. Te tri broja, znači tri kamere nadzorne koje su postavljene na lokacijama glavni ulaz u park kod infocentra Bliznac, druga na parkiralištu kod Tomislavog doma i treća na križanju prometnica u vršnom području kod Stare Lugarnice. U 2019. godini ukupno je zabilježeno 316.000 vozila. Na tu brojku utječe i zabrana prometa s Ljemenskom cestom skroz od Pilane Bliznac do objekta Stara Lugarnica koja je na snazi od 18. veljače 2019. godine, a odnosi se na svaki radni dan u vremenu od 9 do 16 sati. Kada smo birali pilot akcije, nismo znali da će biti ovakva situacija, što nam naravno utječe na dobivene rezultate i na stvarnu situaciju. Treća pilot akcija bila je praćenje pritiska i utjecaja posjećivanja na prirodu i okoliš. Odabrali smo okolišne i pokazatelje stanja prirode. Okolišni pokazatelji su hidrološki, klimatski, edapski pokazatelji i pokazatelji tala, dok su pokazatelji stanja prirode vegetacijska snimka, potočni rak, žuti mukač, veliki vodenjak, livada, alpinska strizibuva i velika tukarupjega strizibuva. Odabrane lokacije za istraživanja su crveni spust, umjetno akumulacijsko jezero, okolni šumski kompleks i vodotoci potoka Bistra te livada Hunjka, koja je odabrana kao kontrolna točka s obzirom na to da je izložena manjem intenzitetu posjećivanja. Svi rezultati istraživanja navedeni su u završnom izvještaju o pilot akcijama.
Četvrta pilot akcija koju smo proveli bila je događaj Otvorena vrata Medvednice. To je događaj koji je po prvi puta održan u parku. Tema događaja bila je dostupnost i inkluzivnost svih posjetitelja zaštićenih područja u Hrvatskoj, a cilj je bio podsjetiti sve posjetitelje da i korisnici parka su i osobe sa invaliditetom, te smo ih htjeli potaknuti da barem na taj dan iskoriste svoju zdravstvenu prednost i na jedan dan se odreknu svojih automobila kako bi ostavili prostor za one koji stvarno nemaju drugu mogućnost dolaska u park. Na događaju su sudjelovali razne udruge i ustanove koje skrbe o osobama sa različitim oblicima invaliditeta, koje su predstavile svoje projekte i programe, a taj dan organizirana je šetnja šumskom stazom Bliznac za osobe sa invaliditetom i održana su razna predavanja na temu zaštite prirode. Nakon svih provedenih pilot akcija, rezultati koje smo dobili su da brojači prometa nam pružaju uvid u kvantitativne podatke o posjetiteljima, dok kamere osiguravaju stalan nadzor na parkirališnim mjestima. Istraživanje navika i stava posjetitelja nam je dalo kvantitativne podatke o posjetiteljima, te ponudilo moguća rješenja prometnih problema u parku. Praćenje pritiska i utjecaja posjećivanja na prirodu i okoliš odredili smo početno to jest nulto stanje područja, te se ukazalo na određene utjecaje posjeta na prirodne resurse, prvenstveno na površinske vode i tlo, te povećan intenzitet korištenja ceste iz smjera Zagreba, no za sada nisu zabilježeni značajniji pritisci na biološku raznolikost. Događajem Otvorena vrata Medvednice promovirana je dostupnost i inkluzivnost svih posjetitelja zaštićenih područja. Ono što se nadamo i dalje provoditi u budućnosti nakon kraja ovog projekta, to je doprinos zaštiti prirode, razvijanje monitoringa praćenja okoliša, prirode i protoka posjetitelja, smanjenje pritiska posjetitelja u parku, te poboljšanje znanja i svijesti o očuvanju i zaštiti prirode, kako turista, tako i dionika. Još vam htjeli predstaviti neke dobre primjere i alate ostalih projektnih partnera, kao što su Landscape Park Strunjan u Sloveniji. Oni su imali problem prometnih gužvi, a riješili su to tako da su organizirali shuttle prijevoz, besplatan javni prijevoz, znači električnim minibusevima koji su imali nosivost do 17 ljudi. A uslugu prijevoza, znači u financiranje, uključili su i općinu i javni sektor, te turistički sektor. Druga pilot akcija koju bi istaknuli kao dobar primjer je iz parka Centrale Emilia Parks u Italiji. Oni su imali problem kontrole ulaza u zaštićeno područje i kako bi to regulirali, odlučili su instalirati 3 video nadzorne kamere VCA sustava. To je sustav koji koristi najsuvremeniju tehnologiju i nudi analizu dnevno, mjesečno i tjednog broja posjetitelja. A sustav čak razlikuje ljude, bicikle, motocikle, automobile i životinje. I za kraj, znači, suradnja s dionicima prostora parka dovela je do ulaska u Europark Federaciju i dobivanje Europske povelje o državnom turizmu u zaštićenim područjima 2014. godine. A htjeli bi još samo informirati da smo trenutno u procesu revaluacije povelje, te očekujemo da će verifikator uskoro izaći na teren i razgovarati sa dionicima. Eto, to bi bilo to od mene. Hvala vam na pažnji. Hvala Ivona. Evo Ivona je predstavila zapravo 3 od 8 pilot područja koje su provodili pilot akciju u okviru CETO projekta. I koliko vidim, Andreja je već u chat stavila poveznicu i objasnila na kojem mjestu možete naći detaljnu dokumentaciju o ostalim pilot područjima koji zapravo su testirali dosta više, znači, metoda praćenja i upravljanja turizmom u svojim zaštićenim područjima. Ja ću vam sada sljedeće prikazati druge rezultate koji su u okviru projekta izrađeni. Evo, nadam se da vidite slajd. Dakle, u principu, tijekom projekta, temeljeno na ovim provedenim pilot akcijama u tih 8 zaštićenih područja, sakupljeno je dosta znanja, dosta iskustva, koje su dobre strane, koje su loše strane. I sve je to zapravo na neki način pretočeno u par dokumenata
koji su namijenjeni širokom spektru dionika i isto tako podijeljeni na CETO mrežnoj platformi. Ja ću ovdje predstaviti priročnik o uspješnim inovativnim praksama za održivi turizam u zaštićenim područjima koji je bio napravljen na početku projekta, zatim smjernice za razvoj održivog turizma u zaštićenim područjima kojeg su pripremale, odnosno za čiju pripremu su bile zadužene kolege iz Slovenije. I u principu ove smjernice su zadužene za donosioce politika ili kreatore politika. Zatim priručnik o upravljanju održivim turizmom namijenjen upravljačima zaštićenih područja. To je bilo evo u odgovornosti WWF Adrije i isto tako CETO mrežna platforma na kojoj su dostupni svi dokumenti koji su u okviru CETO projekta isproducirani, ali isto tako i vidjet ćete kasnije omogućeni diskusija na ostale teme u okviru, dakle, održivog turizma u zaštićenim područjima. Za početak, kao što sam spomenula, priručnik o uspješnim inovativnim praksama je zapravo izrađen nakon analize postojećeg stanja u zaštićenim područjima koja su sudjelovala u projektu. Isto tako analizirali smo znanja i koje su potrebe projektnih partnera vezano za održivi turizam. I u principu priručnik je namijenjen, dakle, upravljačima zaštićenih područja i prikazuje teme, dakle, kao što su načela i definicije održivog turizma bazirajući se, dakle, na međunarodne konvencije, zatim na pregled alata za upravljanje u zaštićenim područjima, održivim turizmom u zaštićenim područjima i pokazuje studije slučaja i dobre prakse. Ovaj dokument je dostupan na engleskom jeziku i ostalim jezicima partnera koji su sudjelovali u CETO projektu, ali isto tako i na hrvatskom jeziku na CETO mrežnoj platformi. Ovdje sam stavila sličicu, poslije kada ćete dobiti prezentaciju, moći ćete se onda i snaći pogledati bolje gdje se točno zapravo taj dokument nalazi, gdje ga možete naći. Ono što bi, na što bi voljela da obratite pažnju u ovom dokumentu je popis, tako se zove, dakle, poglavlje, popis alata za planiranje, upravljanje, praćenje u zaštićenim područjima i uspješni primjeri. Tu su prikazane, dakle, metode. Neka od njih je spomenula i Ivona u svojoj prezentaciji, koje su, dakle, koristili zaštićena područja i isto tako daje se detaljni opis tih metoda i evaluacija mogućnosti korištenja tih spomenutih metoda. Čak je evo i na vrlo praktičan način prikazano u kojem slučaju se pojedine metode mogu koristiti. Dakle, kao što je već Ivona spomenula, neke od metoda, znači, su intervjui, a korišteni su, dakle, u okviru ovih 8 CETO pilot područja, intervjui, zatim fokusne skupine, ankete, brojanje automobila, brojanje ljudi i slično. I zapravo za svaku onda imate detaljnije objašnjeno njene funkcionalnosti, odnosno na koji način se koristi, koje su dobre i koje su loše strane. Eto, to je što se tiče, znači, samog priručnika. Sljedeći rezultat, odnosno output, su smjernice za razvoj održivog turizma u zaštićenim područjima. One su, dakle, izrađene na temelju provedenih 8 pilot akcija u okviru CETO projekta i usmjerene su na kreatore politika na nacionalnoj i regionalnoj razini, ali isto tako i upravljačima zaštićenih područja i drugim praktičarima u sektoru zaštite prirode. I zapravo te smjernice su podijeljene na tri glavna dijela. To je pregled načela i definicija za održivi turizam i alata za upravljanje posjetima u zaštićenim područjima. Zatim imamo poglavlje opisa i evaluacije CETO pilot akcija s naglaskom na okolišne i socioekonomske segmente, dakle, u okviru tih pilot akcija. I isto tako poglavlje preporuke, detaljne preporuke za razvoj turizma, donošenje odluka i suradnju s dionicima kao bitnim segmentima u procesu planiranja i upravljanja održivim turizmom u zaštićenim područjima. Također sam ovdje na slajd stavila screenshot, znači mjesto na CETO mrežnoj platformi gdje se mogu naći ove smjernice.
One su izrađene za sad na engleskom jeziku, no međutim bit će dostupne također i na hrvatskom jeziku, slovenskom i dakle ovim ostalim jezicima zemalja koje su sudjelovale u CETO projektu. Evo čisto jedan pregled, odnosno jedna šema kako, na koji način su smjernice prezentirale, znači teme unutar sebe, odnosno na koji način su smjernicama prezentirane teme i neke od preporuka i zaključaka koje su dakle dane je da je bitan dakle taj holistički i uključiv pristup planiranju i razvoju održivog turizma, ali isto tako i dugoročna perspektiva tog razvoja. Također veliki naglasak je stavljen i na fleksibilan i kreativan pristup razvoju, posebice na suradnju sa dionicima, od kojih zapravo ključni dionici su oni koji su važni u procesu razvoja same dakle, strategije i oni bi trebali biti članovi radnih skupina, kao što je to recimo bio slučaj kod javne ustanove Park prirode Medvednica već i prije, a neki od zaštićenih područja koji su sudjelovali u projektu su eto sada uveli tu praksu. Što se tiče znači, tih ključnih dionika, njihove aktivnosti i interesi su direktno vezani za situaciju u određenom području i zbog tog razloga bi zaista trebali biti uključeni u sve procese planiranja. Sekundarni dionici su isto tako istaknuti, a oni su koji imaju dakle, manji utjecaj, no njih i njihove aktivnosti bi trebalo uzeti u obzir prilikom razrade strategija, jer u principu oni će imati ili već sad imaju znači, nekakvu ulogu ili će imati buduću ulogu dakle, u provedbi same strategije. I dakle, priručnik o upravljanju održivim turizmom namijenjen upravljačima zatičenih područja. To je dakle alat, WWF Adria bila zadužena za njegovu izradu i evo mogu se ponosno pohvaliti da smo ga danas dobili na našu adresu i isprintanje, tako da evo dobit će ga javne ustanove koje upravljaju zaštićenim područjima u Hrvatskoj na svoje adrese, zajedno sa još nekim promotivnim materijalima CETO projekta. Što se tiče priručnika, on je zapravo praktičan alat za podršku u razvoju i upravljanju održivim turizmom u zaštićenim područjima i kao što je to Andreja već prije spomenula, mi ga volimo nazvati kuharicom, koja je zapravo namijenjena znači, za upravljače zaštićenih područja, ali i lokalne dionike koji žele upoznati procese razvoja i upravljanja održivim turizmom. I ovaj priručnik je također dostupan, odnosno bit će za koji dan dostupan na CETO mrežnoj platformi. Također je ovdje na slajdu prikazano mjesto na kojem ćete ga lako naći. On će biti dakle dostupan na engleskom jeziku, isto tako na hrvatskom jeziku i još nekim jezicima zemalja koji su sudjelovali u CETO projektu. Što se tiče samog razvoja priručnika, znači temeljili smo ga na iskustvu osam pilot akcija, odnosno pilot područja koja su sudjelovala u projektu i na već prije izrađenim dokumentima u okviru projekta, znači onom priručniku koje sam na početku spomenula, smjernicama također, ali isto tako i na smjernicama za suradnju zaštićenih područja i tur operatera koje je izrađivala Europark Federacije koja će također biti dostupna na CETO mrežnoj platformi. Pored ovoga, također smo dijelove priručnika bazirali na relevantnim međunarodnim publikacijama, pa evo tu su navedene neke IUCN, Konvencija o biološkoj raznolikosti, UNVTO, Europska povelja o održivom razvoju. I važno je reći da sve te informacije iz prethodno spomenutih dokumenata i publikacija su zapravo ekstrahirane i na vrlo jednostavan i praktičan način, dakle da se lako njima upravlja, su oblikovane u ovom priručniku. Sama struktura priručnika, zapravo imamo nekoliko poglavlja. Ona su pokazana ovdje na lijevoj strani slajda. Počinjemo uvodno sa osnovnim načelima i međunarodnim okvirom za održivi turizam, pa tu spominjemo Konvenciju o biološkoj raznolikosti, smjernice za planiranje i upravljanje održivim turizmom Međunarodne unije za očuvanje prirode, zatim smjernice Europske komisije i Europarkov certifikat za održivi turizam u zaštićenim područjima.
Nakon toga imamo poglavlje koje zapravo detaljno opisuje procese održivog turizma u zaštićenim područjima. I ovdje su obrađene desno, vidite, teme unutar tog poglavlja. Dakle, to su upravljanje turizmom i posjećivanje, uključivanje dionika, komunikacija, edukacija, interpretacija, a zatim važno poglavlje socioekonomske dobrobiti za lokalne zajednice, isto tako kompetencije i jačanje kapaciteta, dio o certificiranju i oznakama kvaliteta i dva zasebna još dijela, sigurnost posjetitelja i klimatske promjene kao evo aktualne, najaktualnije teme. Nakon toga dajemo praktični pregled osam, dakle, CETO pilot područja, metode koje su oni koristili i aktivnosti koje su provodili. Isto tako postoje i web linkovi, odnosno poveznice na kojima ćete moći naći i nešto više o samim njihovim aktivnostima. I za kraj, korisna literatura. S obzirom da je zapravo priručnik sveden na 50 stranica, ali nismo htjeli da bude jako dugačak i zamoran, da se tako izrazim. Naravno da sve informacije, sve ove teme nisu mogle biti toliko u detalje obrađene, pa smo eto iz tog razloga i stavili dakle, poglavlje korisne literature gdje se mogu naći, dakle, i dodatne informacije i produbiti svoje znanje o pojedinim temama. I čisto da vam malo pokažem, dakle, strukturu na koji način priručnik izgleda. Počinjemo, dakle, osmišljenje kao kuharica kako bi se što praktičnije mogao koristiti. Dakle, svako ko se krene baviti procesom razvoja održivog turizma lako ga može pratiti. I započinjemo, evo recimo jedan primjer procesa kojeg sam spomenula u slajdu, u prethodnom slajdu. Počinjemo zapravo prvo sa pitanjima uopće što znamo o našem području, što ne znamo, što imamo od opreme ili od informacija i ono što nemamo. Dakle, koji su nekakvi naši problemi i izazovi s kojima se u određenom procesu trebamo susresti. I nakon toga počinjemo sa ispitivanjem što možemo učiniti da napravimo promjenu i zaključno onda dajemo osnovne korake kako implementirati proces. U priručniku su navedene i brojne praktične studije slučaja, odnosno primjeri, koje podupiru, dakle, ova, ajmo reći, formalna objašnjenja. I isto tako postoji mnoštvo linkova na kojima se mogu naći, dakle, detaljnije informacije o tim studijama slučaja, odnosno primjerima i ostalim informacijama. Svi ovi, dakle, dokumenti i sva znanja, kao što smo već spomenuli, koja smo sakupili u okviru CETO projekta, su podijeljena na CETO mrežnoj platformi. Ovdje na slajdu evo vidite i internet link za samu platformu. Već ju je Andreja stavila u chat, pa možete i tamo vidjeti. Inače, CETO, u okviru projekta CETO osnovana je CETO mreža. Osnovali su je partneri na projektu iz, dakle, 6 zemalja Srednje Europe i njihovi pridruženi partneri kako bi surađivali za vrijeme projekta, ali također i nakon završetka projekta. Trenutni članovi mreže su tijela međunarodne, nacionalne, regionalne i lokalne razine koja, dakle, sudjeluju u zaštiti prirode, upravljanju zaštićenim područjima i održivom razvoju turizma. I tijekom trajanja projekta, dakle, članovi su kontinuirano surađivali u provedbi projektnih aktivnosti, dijelili su međusobno svoje iskustvo, također su uključivali relevantne dionike i na taj način otvarali mogućnost za buduću suradnju. I kao jedan od alata, dakle, za nastavak suradnje nakon kraja CETO projekta, osmišljena je i evo napravljena CETO mrežna platforma, koja služi kao centralno mjesto za umrežavanje, razvoj znanja, razmjenu znanja i iskustva o održivom turizmu. Ovdje možete vidjeti čak i kako je strukturirana CETO platforma. Dakle, ima odjeljak za diskusije, odjeljak za repozitorij dokumenata i brzi pristup glosaru važnih pojmova. Evo, to su neke segmente koje bi ja sada vam istaknula da na njih obratite pažnju kada ćete se, nadam se, kasnije poigrati sa platformom. Inače, registracija na platformu je besplatna i jedna od zanimljivih funkcionalnosti platforme je mogućnost diskusije.
putem objavljivanja informacija, svojih nekakvih iskustava ili dokumenata koje smatrate zanimljivima, relevantnima i važnima za održivi turizam. Također je moguće postaviti pitanje ili odgovoriti na već postavljena pitanja koja se nalaze u ovom discussion dijelu platforme. Za lakše snalaženje na platformi pripremili smo i vodič kako koristiti mrežnu platformu. On se nalazi dakle, na discussion dijelu platforme, ali isto tako i u repozitoriju dokumenata. Radni jezik platforme je engleski, no moguće je objavljivati i informacije na hrvatskom jeziku. Ovdje sam stavila dakle, kako izgleda kada se registrirate i poželite objaviti nekakvu informaciju ili staviti dokument. Dakle, ukoliko želite objavljivati priču, ajmo reći, ili informaciju na hrvatskom jeziku, ima ovaj jedan dio gdje vas pita da stavite heštege, pa onda je dakle, samo potrebno ovdje staviti hashtag hrvatski ili hrvatska, pa će vas onda na taj način svi drugi korisnici koji bi htjeli pretraživati postove na hrvatskom jeziku zapravo moći lako naći. Dakle, kao što sam spomenula, registracija na platformu je besplatna i omogućuje dakle, diskusiju pod oblikom discussions. Zatim postoji i mogućnost slanja pošte samo određenim registriranim članovima tako da se mogu informacije razmjenjivati i u zatvorenoj komunikaciji. Zatim imamo platforma omogućuje dostupnost brojnih relevantnih izvora poput dokumenata, relevantnih web stranica, studija slučaja. Njih možete pronaći u odjeljku Documents platforme i u ovom dijelu se već nalazi niz dokumenata koji su izrađeni u okviru projekta kao što sam već napomenula. A najzanimljiviji vam može biti onaj koji se tiče dakle, CETO pilot akcija u mapi s nazivom Action Plans i Pilot Actions. Također vam može biti zanimljiva mapa s nazivom Sustainable Tourism How To, gdje će zapravo biti pospremljeni svi ovi priručnici i smjernice koje sam predstavila. I također, što sam već rekla, CETO mrežna platforma u odjeljku Glossary omogućuje brzi pristup pojmovniku važnih izraza vezanih za održivi turizam u zaštićenim područjima. Kao što vidite, nisam stavljala baš previše slika o CETO mrežnoj platformi, pa se nadam evo da ste se ovim putem zainteresirali i da ćete je ići uskoro posjetiti i podijeliti svoje iskustva, znanje i nekakve dokumente dakle, u ovom dijelu discussiona. Za sve informacije vezano bilo za projekt ili mrežnu platformu možete se obratiti na ove kontakte. Probat ćemo ih odgovoriti u što kraćem roku. Ovo je zapravo kraj moje prezentacije, no međutim kao domaćin ja imam još jednu ulogu, a to je da s vama podijelim anketu o zadovoljstvu ovim webinarom i stvarima koje smo ovdje prikazali. Pa ću evo ja sad podijeliti tu anketu i zamoliti vas da je da je ispunite. Nadam se da je vidite. Ok. Evo vidim da su već ljudi počeli ispunjavati. 11%, 13%, 20%, 30% vas je odgovorilo. Evo, bližimo se. Evo još malo, 60%, 75%, evo molila bi one koji još nisu da ispune. Samo Ana, s obzirom da si ti završila, evo ja ti se zahvaljujem u ime nas na prezentaciji. Bilo je stvarno zanimljivo i lijepo te zaslušati. Hvala i vama. I vaši su bile također zanimljivi. Evo 77%.
još bih pričekala. U međuvremenu ja bih pozvala sve koji su s nama još na Zoomu, ako imaju neka pitanja, prijedloge, da slobodno napišu. Neka od njih možemo odmah pročitati, pokušati odgovoriti ili saslušati detaljnije. Pa evo, potičem vas da stavljate svoje. Jedno od pitanja došlo je da li će biti tiskanih materijala i za kolege u drugim zemljama. Dapače, napravili smo mali broj, pokušali smo biti održivi, mali broj otisnutih materijala, ali sve što imamo kod nas na raspolaganju rado ćemo poslati i podijeliti. Samo nam se javite sa adresom na koju slati materijale. Jedan od prijedloga, Konrad, možda da sami da se javite u Zoom. Prijedlog je da se zapravo online materijali, da se stavi u priručnike, bookmark u PDF-ove, vjerojatno zbog lakšeg snalaženja. Da, kad se izborda, mislim, radi PDF, samo ono se klikne heading i onda fino, lakše je puno po temama. U menju, u ovom priručniku će za upravljače zaštićenih područja će biti upravo to jako puno kratica, fast forwarda i svih tih funkcija, tu smo već malo savladali. Naravno, kad se radi ovakav projekt sa puno partnera, puno zemalja, onda su i te neke tehničke stvari drugačije. Kažem, bilo je ovo jedno zanimljivo iskustvo. Imamo pitanje u chatu. Smijem li prezentaciju materijale koje pošaljete proslijediti kolegama iz udruge? Ja bih rekla slobodno, dapače. Naravno, to je i cilj. Platforma je otvorenog tipa, iako je potrebna registracija, ali pravilo je otvorenog tipa. Svi dokumenti su dozvoljeni za dijeljenje. Namijenjeni su upravo svima nama koji u bilo kojoj organizaciji i sektoru zapravo radimo ili u zaštiti prirode ili pokušavamo taj turizam nekako usmjeriti da bude pozitivan ili, da tako kažem, manje štetan. Mislim da na Medvednica nekako veliki trud koji je investiran dolazi sad kao neka nagrada. Možda da nam Marina ili Tajana kažu da je zapravo i jedna od stvari koje ste imali u svojoj strategiji održivog turizma je bilo uređivanje i stavljanje Medvedgrada u punu funkciju. Vjerujem da i to polako dolazi kraju. Evo, može, budem ja, je. Dakle, ovaj cijeli proces i sam rad na CETU projektu bio stvarno jako ono zanimljiv i zahtjevan. Iz razloga što smo, to što smo ušli u 2014. planirali hrpu novih projekata, a sada smo nastavili sa uređenjem Dan Medvjegrada, koji je stvarno, mora priznati, za sada kod nas najzahtjevniji projekt koji smo do sada radili. I mislim da se to polako privodi kraju. Samo malo, samo sekundu vas molim. Aha, evo me, nastavljam. Dakle, Medvjegrad, da, obnavlja se u punom jeku. To je posjetiteljski centar koji će poslužiti, biti onako primjer ostalim područjima, nadam se ovdje u okolini, da će doći svi ga vidjeti. Dosta su zahvalni svi strukturni fondovi. Ja mislim da smo svi u sektoru zaštite prirode, svim javnim ustanovama jako opterećeni s tim velikim infrastrukturnim projektima. Zato moram priznati da mi je CETU bio jedan ovako lagani, ajmo reći lagani projekt u kojem smo se ovako mogli baviti, ne sa tako puno kapaciteta. Iako, kažem, naš ovaj posao redovni je onda malo stao sa strane, pa smo njega, ali projekti su stvarno bili zanimljivi i zahtjevni. I htjela bih svima reći da probaju. Taj održivi turizam, mislim da nam je svima cilj se baviti s njim. Kako pomiriti taj ogroman broj posjetitelja? Ljudi sve više i više žele ići u prirodu. To smo mi sad imali, evo, bili imali prilike vidjeti tijekom ove bolesti COVID-a. Ljudi nisu smjeli van i ljudi su hrlili u prirodu. A priroda kao nije otvorena. Parkovi prirode su bili zatvoreni. Međutim, ljudi su dolazili na Medvednicu, jer Medvednica je otvoren park, nema naplate ulaza i kontrole. Ljudi su uživali u prirodi. Sad smo prvi puta susretili neki ljudi koji nisu nikada bili na Medvednici da otkriju njene čari. Tako da smatram da ćemo u budućnosti imati sve više i više posjetitelja. Mi smo ti kao
ti upravljači, ti koji moramo znati na koji način ih usmjeravati. Nama će sad biti jako veliki izazov, samo bi još to htjela spomenuti kad nam se napravi nova sljemenska žičara. Mi ćemo na vrh Medvednice tada imati ogromne količine, ću reći ljudi. To će biti toliki broj ljudi koji još ni sada ne znamo, nismo svjesni. Treba će ih dobro znati usmjeriti. E i onda sa ovako nekim malim detaljima, sa brojanjem vozila, brojanjem ljudi, postavljanjem kamera, imaš veću kontrolu nad prostorom i možeš vidjeti što se događa. Tako da nas sve, nas mislim da čekaju nas veliki izazovi u budućnosti i kako upravljati zaštićenim područjima koje su ljudima sve više i više interesantnije. Jedno pitanje, Tajana, još možda baš na ovo što si spomenula, problem vršne zone Sljemena. Vi ste od početka ili tek kasnije razgovarali sa Skijaškim savezom i korisnicima tog područja? Kako je išao taj proces? Proces je išao davno, zapravo mi smo u kontaktu s njime dugi niz godina, samo početaka FIS kupa, ne znam koliko ste svjesni, na Medinci se održava taj FIS kup, tamo još ne je 2004. 2005. započeo. U početku svi nismo znali šta je sad to nešto novo, veliki atak na prirodu, ali smo odmah dobro započeli tu komunikaciju sa Hrvatskim skijaškim savezom, jer su ljudi su razumni. I svake godine radimo analizu snijega i analizu vode nakon održavanja te FIS utrke da vidimo koliki je pritisak i prijetnja to na samo zaštićeno područje, dakle na prirodu i njene sastavnice. I po dosadašnjim analizama iznenađeni smo, zapravo to je dobro, pozitivno smo iznenađeni da nema nekakav veliki utjecaj. A od ove godine kroz projekt CETO smo uveli jedan novi model, a to je da se Hrvatski skijaški savez sam uključio u financiranje tih istraživanja. Dakle, po prvi puta su nam oni prošle i ove godine zajedno smo to odlučili, da oni financiraju tu analizu vode, tu kemijsku analizu vode, biološku i analizu tla. Sad ćemo upravo se spremamo nakon, evo sad što je sad snijegokopno ići po tlo i vidjeti kako ovoga tlo reagira, što se promijenilo u sadašnjem stanju, u ondašnju na ono primarno stanje koje smo zatekli prošle godine. Ja bih evo za Hrvatski skijaški savez samo pohvale mogla dati u ovom trenutku. Da, možda je taj razgovor bio ono bumpy što se kaže, ali mislim da na kraju svaki trud sa dionicima koje imate u parku vrijedi uložiti zapravo svaki trud, svaku energiju ako za cilj želite imati takvu suradnju da oni aktivno doprinose upravljanju i očuvanju parka, a s druge strane imaju i priliku na pametni, bolji, korisniji način u stvari koristiti taj resurs kao i svi ostali. Evo, to je baš lijep primjer, ali vjerujem da imate i puno malih na raznim stranama Medvednice, puno malih i velikih dionika s kojima ste našli način kako pričati. Pa evo, bravo s moje strane, mislim da to nije lako jer ste vi područje u blizini glavnog grada i imate vjerojatno preko 1 milijun posjetitelja koje nije lako hendlati. Nije, pogotovo što su to većinom domaći stanovnici, to je lokalno stanovništvo iz okolice koje na Medvednicu dolazi na odmor i na rekreaciju praktički. A iako sad zabilježimo sve veći broj turista, bar do sada dok nije bilo COVID-a, da sve više i više stranaca dolazi, s obzirom da je Zagreb postao turistička meka i na kartama je posjećivanja, pogotovo nadam se da će to biti tako s Medvedom. Ali važno je da znamo distribuirati posjetitelje, da se opet svi ne zadržavaju u toj vršnoj zoni. Evo i s otvorenjem Medvedgrada i sa Špiljom Veternicom koja je tamo na onom zapadnoj strani, radimo malo tu veću distribuciju ljudi da se baš svi ne žele samo popest na vrh, na Sljeme, da bi gledali zagorsku stranu ili eventualno sa nekih drugih vidikovaca zagrebačku stranu. Odlično. Ono što je zapravo možda važno ponovo naglasiti, da sva pitanja ili prijedloge ili neke novosti koje imate možete staviti na CETO platformu u diskusiju. Pokušat ćemo zajedno naći odgovore. Isto tako ako imate konkretna pitanja za sve one partnere, odnosno pilot područja koja su u CETO projektu bili dio te testing faze, možete im se direktno javiti i reći evo imamo sličan problem, ili mi smo mislili da je za nas rješenje ovakvo, koje je vaše iskustvo, koliko to košta. Imate čak i odgovore na neka tehnička, tehnološka rješenja koja su parkovi nalazili. Eto, jedno od pitanja u chatu je, osim Medvednice, koji su još i jesu li parkovi prirode i nacionalni parkovi u Hrvatskoj uključeni direktno u CETO projekt? Evo, Ana ili Tajana, ko može odgovoriti?
Evo, Medvednica je, Park prirode Medvednica je imao tu čast biti jedini uključen iz Hrvatske u CETO projekt. Nisu. Dakle, 8 pilot područja je bilo uključeno, jedno iz Hrvatske, jedno iz Slovenije, 3 iz Italije, 2 iz Austrije i 1 iz Njemačke. Ali evo, nadamo se da će ovakvi projekti inicirati, dakle, buduće nekakve projekte i nastavke suradnje, pa da se osmisle i novi projekti na ovakvu ili sličnu temu. Ili je to nadogradnja? Sad bi rekli, Italijani su imali prednost. Ne, nije. Sa talijanske strane bio uključen jedan upravljač, a to je regija Emilia Romana. Oni su ujedno bili glavni koordinator projekta i u svojoj ingerenciji odabrali su 3 područja sa 3 prilično različita problema, gdje su imali ili previše ili premalo utjecaja turista i jedno planinsko područje u kojem zapravo je bila jako, jako otežana ili zapravo nepostojeća komunikacija parka i sela koje su raspršena unutar tog parka. Evo, tako da su na neki način oni uključili svoje područje. Da, mi smo imali tu čast da budemo jedini iz Hrvatske. Mogu se ja samo još nadovezati, ne znam da li Andreja si već bila spomenula ili je već bilo spomenuto da se, budući da je dosta pitanja o priručnicima, da će ovaj priručnik za upravljače zaštićenih područja biti dostupan i u digitalnoj verziji. I u sebi će imati, dakle, aktivne web linkove, tako da ćete vrlo brzo, dakle, moći unutar samog priručnika ići sa stranice na stranicu, ali isto tako i na internetske stranice koje spominjemo u samom priručniku. Dosta je to interaktivno, pa se nadamo da će ga se i jako, da će biti jako korišten. Da, tako smo ga barem zamislili, iako je on u tom formatu pa se čini da ima više stranica, ali tu je nekih svega 20-30 strana. Zapravo više kao inspiracija gdje možete pronaći rješenja za svoje boljke. Eto, 12 nam je sati. Iskoristili smo, dakle, naših sat vremena koje smo planirali za webinar. Ako nema više pitanja, ja se evo još jednom zahvaljujem svima na pažnji i na interesu za evo naš projekt. I pozivam vas još jednom na CETO mrežnu platformu. Za sva pitanja nam se možete obratiti na kontakte koje smo prikazali. I eto, to bi bilo to s moje strane. Hvala. Je, hvala. Hvala svima. Pozdrav svima. Doviđenja. Bog. A bog. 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 Hvala, ženja. Ženja.